prvi put da sam na Mindacima, tako da svježi dojmovi su. Vrlo je dobro organizirana konferencija, definitivno ima puno sadržaja i sa biznis strane i sa tehnološke strane. Naše predavanje je bilo vezano za multimedijske servise u oblaku, što je jedan smjer u kojem se općenito računarstvo kreće u tom smjeru. Definitivno se nazire jedan trend u tome da oblak postaje kao jedna virtualna arhiva multimedijalnih sadržaja, što se već sada može vidjeti recimo na primjeru YouTube-a i nekih drugih video servisa gdje korisnici sami uploaduju svoje videe i zapravo služi im kao jedna onako svjetska enciklopedija za to video sadržaja. Microsoft je već zapravo sa Windows Phone 7 najavio da radi drastičnu promjenu u sučelju i to je jedna od rijetkih situacija kad u principu nikoga nije kopirao niko, nego jednostavno je Microsoft stvarno napravio jednu revoluciju sa Metro sučeljem. A što se tiče hardverskih trendova, ono što je zanimljivo, recimo Microsoft sve svoje operativne sisteme u zadnje vrijeme radi da sve manje i manje hardvera zahtijevaju. Ono što je recimo ta utrka sa jezgrama i sa količinom memorije i diska, mislim da se polako stišava. Mislim da su sad pravi hitovi zapravo neke dodatne mogućnosti, pa NFC čip i takve nekakve stvari koje omogućavaju neke stvari koje da sad nismo mogli sa računalima, tabletima i mobitelima raditi.